Moj problem je taj što sam rekao kad su htjeli srušiti Dinamo, kad su htjeli srušiti hrvatsku reprezentaciju, što sam im rekao, nećete razbojnici. Nećete mučka džubradi. Jer ja sam prijatelj, moji to znaju, vrapci, vrapci na grani. Znaju to ljudi, vole mene ljudi, ja nemam problema. Voli mene 85% Hrvata i ovdje u Bosni me vole svi, 100%. To je moja snaga, to je moj smisao života, zato ja sam neuništiv, zato ja mogu ovako. Zato jer osjećam tu ljubav, ljubav koju meni narod običan pruža, međutim narod je obezglavljen. Narod nema ni snage ni hrabrosti da se buni, da se protivi. Narod se naviko da je dnevno 60% poskupljenja ovoga, da je 100% poskupljenja ovoga, da je 200% poskupljenja onoga. Narod je naviko da nas kolonijaliziraju europske interesne sile svijeta koje uzimaju naša poduzeća, našu zemlju, naše vode. Njima je to potpuno normalno za ono što su krv davali u stvaranju hrvatske države, što su maštale generacije i generacije. Evo danas, vozeći se ovdje, sam slušao da je danas obljetnica Bugojanske skupine koja je došla iz Australije i Amerike ovdje se boriti za hrvatsku državu, koji su pobijeni kao psi ovdje po Bosni i Hercegovini od tih jugokomunističkih službi i vlasti u to vrijeme, ili Bušića koji kad je nakon zatvora, kad je on i njegova Julien bacali letke iz zraka da bi promovirali hrvatske interese, ubrao je kao psa, pas, ubio se. Ubio se čovjek jer nije mogao vjerovati zašto je podnio žrtvu on i njegova obitelj. Ma ko je spomenuo u javnom prostoru Bušića? Neću sad držati pamflete, ali moram ovako neke štiklice izvući da bi ljudi razumjeli, da bi razumjeli o kojoj to količini nepravde se radi i zla koje nam svaki dan ti loši ljudi, te ljuši rade. Ljudi probudite se. A mojim Dinamovcima, iako je danas isključivo presica bila posvećena pravosuđu, tim kriminalcima, Dinamovcima poručuje, čuvajte Dinamo. Čuvajte Dinamo kao zjenicu oka, jer ne samo da čuvate Dinamo, čuvate Zagreb, čuvate vrijednosti stanovnika grada Zagreba, čuvate snove hrvatskih ljudi u Bosni i Hercegovini i u cijeloj svijetu. Znam koliko ljudi vole ovdje u Bosni i Hercegovini, vole Dinamo, evo samo u Čitluku gdje ja boravim tamo, to je malo mještašće, ima 800 članova Dinama. Možete si misliti kolika je ovdje ljubav. I kad pričamo o ljubavi, nikad u životu niti čuo, niti pročitao, niti vidio svojim očima da neko voli Zagreb i Hrvatsku kao Hrvati iz Bosne i Hercegovine. To moram istaknuti i ono što se radi u dobrom dijelu naših političkih elita i u Zagrebu nije fair prema ljudima iz Bosne i Hercegovine. Nitko nije podnio toliko više žrtve za stvaranje neovisne hrvatske države, nitko toliko ne voli i Hrvatsku i Hercegovinu kao ljudi ovdje koji žive, a toliko su vas izdali, toliko su vas iskoristili, dan dana vas iskoristavaju tu ljubav, da je to naprosto nevjerojatno. Čuvajte hrvatsku reprezentaciju, čuvajte budućnost svoje djece, pobunite se, dignite se protiv takve stvari, pa nemojte da vam bude normalno, nemojte da vam bude normalan da vam svaki dan pljačkaju iz novčanika. Svaki dan vam uzimaju budućnost vama i vaše djece i vaše unučare. Nemojte, danas sam ja tu, ali ja nisam kleko. Ja sam iz ove pozicije sačuvao svoju obitelj i svoje troje djece koji su akademski građani, završili fakulteti i koji ovdje dolaze stalno k meni i volimo se i držimo se zajedno. Ja to želim svim građanima svijeta, a naravno i građanima moje Hrvatske. Pobunite se, nemojte to gledati šutke, nemojte to ismijavanje vaših referenduma i tako dalje, i vaših glasova i vaših prava da vas na taj način ismijavaju. Dragi prijatelji, i na kraju vama, nisam siguran, nikad ne reci nikad, da ćete me ikad vidjeti više na press konferenciji. Nije to moj život, nije to moj odabir,
nije to moja želja. I ja sam siguran da sam ja sebi svoju pravnu situaciju danas jako otežao. Međutim, ono što mi ne mogu uzeti zadnje, a rekli bi ovdje umosni čef. E ja iz čefa vam kažem još jedan put, naputešite mi se one stvari. Eto, ja vam tako iz čefa kažem, pa šta košta, neka košta. Hvala vam puno, hvala Bosni i Hercegovini, hvala ljudima divne Bosne i Hercegovine što su mi dali nemoguću količinu zaštite, razumijevanja, pažnje, ljubavi. Nikad vas Bosna i Hercegovina neću izdat ni prodat. Uvijek ću vam biti vjerni, ponosni sin Bosne i Hercegovine. Hvala vam.